Matata. Krasnih riječi je zbir. Hakuna Matata nije puki hir. I umjesto brige stiže sreća i mir. Filozofija bez felera. Hakuna Matata. Hakuna Matata? To je naš moto! Što je moto? Ništa, što se s moto? Čuj, mali, te riječi su kraj svih tvojih problema. Točno, nek ti Pumba bude primjer. Znaj, kad omješe prasac mlad. Kad ja bijak prasac mlad! Izvrsno. Hvala. Zbog čudne arome bilo ga je sram. Jedan vjetar i ostao bi sasvim sam. Ja sam nježan kod cvijet, premda hodam bos. Mrzim kad netko zbog mene stisne nos. Ja nisam kriv! Nije kriv. Nisam kriv što sam živ! A zašto je živ? Nisam kriv što On smrdim! nije kriv. Svaki put kad... I Pumba, ne pred djecom me. O, oprosti! Hakuna Matata, krasnih riječi je zbir. Hakuna Matata, nije puki hir. Umjesto brige stižu sreća i mir. Pjevaj, sinko. Filozofija. Bez felera, Hakuna Matata. Dobrodošao u naš skromni dom. Tu živite. Živimo gdje god nas je volja. Je, dom je gdje su zalihe. Predivno je. Gladan sam. Tako sam gladan, mogao bi pojesti cijelu zebru. Je, baš nam je ponestalo zebri. Antilopu? Nje. Nilskog? Jok. Čuj, mali, ako živiš s nama, jedeš što i mi. Hej, vidim pravo mjesto za ličinke. Što je to? Ličinka, a što bi bilo? Ja, gadno. Baš ko piletina. Sluzavo, ali je gust. Ovo su rijetke delicije. Pikantna i baš ugodno hrskava. Zavoljiš se si. Verem ti, mali, to je život. Bez pravila, bez odgovornosti. Ovo je nadjeven kremom. Što je najbolje? Nema briga. A onda, dečko? No dobro, Hakuna Matata. Sluzavo, ali je gušt. Tako je. Umjesto brige stižu sreća i mir.